Da smo i u ova izazovna vremena našli način kako da se Interliber ove godine ipak održi unatoč ovoj prošlogodišnjoj pauzi i da bude i dalje mjesto susreta sa knjigom, sa knjigama, a posebice sa knjigama i knjigom koja je u ova teška izazovna vremena bila utjeha mnogima za vrijeme lockdowna, za vrijeme zatvaranja i kao mjesto inspiracije, pa malo i podsjećena neka bolja vremena kao mjesto nade da će pandemija što prije završiti, da ćemo se vratiti nekim svojim željenim aktivnostima koje nismo mogli raditi u punoj mjeri za vrijeme pandemije. U prosincu prošle godine Vlada Republike Hrvatske je podržala prijedlog Ministarstva kulture i medija da se ova godina 2021. proglasi godinom čitanja. No, pored simboličke oznake godine čitanja, možemo s pravom tvrditi da nas je ova godina zajedno s prošlom godinom u kojoj se cijeli svijet, pa i naše društvo suočilo s izazovima pandemije, podsjetila zapravo na simboličku važnost knjige u suvremenom društvu. Tu magičnu riječ ne sezam i otvori se, nego svečano otvaram 43. Interliber. To je nečin.